Pozdrav svima, ja sam Ahir. Dobrodošli na video kome ću pričati o Točku vremena, serijalu knjiga epske fantastike. Točak vremena se okreće i doba dolaze i prolaze, ostavljajući za sobom sjećanja koja prerastaju u legende. Legende blijede i postaju mitovi, a i oni budu davno zaboravljeni kada ponovo naiđe doba koje ih je izrodilo. Jednom od tih perioda, koji su neki zvali treće doba, doba koje tek treba da dođe, doba davno prošlo, vjetar se uzdizao u maglenim planinama. Ovo nije bio početak, jer obrtajima točka vremena nije bilo ni početka ni kraja, ali bio je to jedan početak. Točak vremena je serijal epske fantastike koji se sastoji od 14 knjiga, poznati po izuzetno složenoj i širokoj radnji, detaljnim opisima izmišljenog svijeta u kojim se ista odvija, pa čak i po izmišljenom jeziku kojeg je pisac kreirao za potrebe svog romana i po složenosti odnosa i postupaka likova u njemu. Serijal ima dva pisca, prvi je Robert Jordan koji nas je nažalost napustio prije nego što je uspio završiti serijal, tako da je posljednje 3 knjige napisao Brandon Sanderson, inače danas velika zvijezda epske fantastike. Serijal je smješten u neimenovani svijet koji je zbog kružnog toka vremena, kako je to opisano u serijalu, istovremeno njegova daleka prošlost i daleka budućnost. Priča koju pratimo se odvija oko 3000 godina nakon slamanja svijeta, odnosno globalne katastrofe koja je okončala drugo doba, poznato pod nazivom doba legendi. Dakle, u trećem smo dobu. Serijal počinje sa romanom koji je objavljen 1990. godine i zove se Zjenica svijeta. Nalazimo se u mjestu koje se zove Dvije rijeke. To je malo selo, može se reći odvojeno od ostatka svijeta, u kojem se normalno živi i u kojem se ne zna puno o dešavanjima u svijetu. Miran život u tom selu će biti narušen u trenutku kada ga napadnu sluge mračnog gospodara. Već naredni dan glavni likovi koje pratimo kroz serijal saznaju da su Dvije rijeke napadnute jer mračni gospodar traži baš njih ili nekog od njih, te su oni primorani da po prvi put napuste selo i od tog momenta počinje njihova avantura i upoznavanje sa svijetom, a sve sa ciljem da saznaju zašto ih mračni gospodar traži. Ovdje je predstavljena karta zapadnog regiona, odnosno mjesta gdje se odvija radnja priče. Zapadni region se nalazi na kontinentu daleko veće površine. On se sastoji od više kraljevstava i gradova država koji su na istoku ograničene planinskim lancem. Dalje na istoku je pustinja, poznata pod nazivom Aijelska pustara, naseljena ratničkim narodom Aijelima koji žive u malim naseljima i čije je društvo organizovano u klanove i ratnička društva. Dalje na istoku je velika i pretežno izolovana nacija Šare, odvojena od pustare velikim planinskim lancem i neprohodnim terenom. Sjeverno od ova 3 regiona je velika pustoš, neprijateljska divljina naseljena zlim bićima. Preko okeana zapadno od zapadnog regiona je Seanšan, kontinent i carstvo koje se prostire na njemu. Jedna od najvećih moći u svijetu točka vremena je upravo točak vremena, koji svojim okretanjem pokreće sav život. Njega je u početku vremena stvorio tvorac, a pokreće ga jedna moć koja dolazi iz istinskog izvora. To je pokretačka snaga univerzuma. Ljudi koji mogu da dodirnu i upotrebljavaju ovu moć nazivaju se Aes Sedai. Jedna moć je podijeljena na 2 polovice, mušku i žensku. Muška strana se zove Saidin, a ženska strana se zove Saidar, te u skladu sa tim muškarci mogu da koriste samo mušku stranu, dok žene mogu da koriste samo žensku. Jedna moć se dalje razlaže na 5 elemenata: voda, vatra, zemlja, zrak, duh, koji se mogu koristiti pojedinačno ili u kombinaciji.
U trenutnom dobu u kojem se priča odvija, Aes Sedai su samo žene. Odnosno, samo žene mogu koristiti jednu moć na siguran način. Razlog tome je što je mračni gospodar dodirnuo mračnu stranu jedne moći i na taj način je zagadio. Zbog toga svaki muškarac koji može da usmjerava je opasan po sebe i svoju okolinu, jer nakon nekog vremena počinje da čuje razne glasove, postaje paranoidan, te na taj način gubi vlast nad sobom. Priča se da je osuđen na propast, jer će kad tad poluditi. Zbog toga su Aes Sedai u stalnoj potrazi za muškarcima koji mogu da usmjeravaju, odnosno da koriste jednu moć kako bi ih smirili i odvojili od ostatka svijeta. Mislim da je to sve što treba da znate prije nego što se upustite u čitanje ovoga serijala. U nastavku ću vam prikazati kako sam ja ocijenio ovih 14 knjiga u serijalu Točak vremena. Ocjenjivao sam ih ocjenama od 1 do 5, pri čemu je 5 ocjena za najbolju knjigu u serijalu, dok je 1 ocjena za najgoru knjigu u serijalu. Prve 2 knjige, Zjenica svijeta i Veliki lov, sam ocijenio sa 5 zvjezdica. Zaista sam uživao čitajući ih i smatram da one predstavljaju odličan uvod u serijal i upoznavanje sa većinom glavnih likova. Prva knjiga, Zjenica svijeta, ima nekoliko sličnosti sa Tolkienovim Gospodarom prstenova. Međutim, sve sličnosti sa Tolkienom prestaju u drugoj knjizi u kojoj Robert Jordan kreće svojim putem i postavlja odlične temelje za dalji nastavak priče. Sljedećih 5 knjiga, Ponovo rođeni zmaj, Dolazak sjenke, Nebeski oganj, Gospodar haosa i Kruna mačeva, sam ocijenio sa 4 zvjezdice. Stil pisanja Roberta Jordana je karakterističan po velikom broju opisa, polazeći od raznih događaja, različitih kultura, magije, kako se neko od likova odjeva. Sve je to opisano u detalje. To sve doprinosi boljoj izgradnji svijeta u kojoj se radnja odvija, ali to nekad zna biti prilično frustrirajuće, jer ta ista radnja trpi i ne pomjera se baš zadovoljavajućom brzinom. Ovih 5 knjiga sam ocijenio sa 4 zvjezdice, jer ipak postoji neki balans između opisa i progresa radnje, barem što se mene tiče. Sljedeće 3 knjige totalno usporavaju radnju i one su znatno lošije u odnosu na ostale knjige ovog serijala. Knjige Putanja Bodeža i Srce zime sam ocijenio sa 3 zvjezdice, dok sam Raskršće sumraka ocijenio sa 2 zvjezdice. Ima u ovim knjigama nekoliko dobrih scena i čini mi se jedan veoma značajan događaj za nastavak priče. Ovo su knjige u kojima je Robert Jordan stavio veliki fokus na neke sporedne priče koje nisu dolazile do izražaja u prošlim knjigama, ali su trebale da se ispričaju. 11. knjigu, koja se zove Bodež snova, sam ocijenio sa 5 zvjezdica. Ovo je posljednja knjiga koju je napisao Robert Jordan i ona donosi daleko bolju priču. Jordan povezuje konce iz prethodnih knjiga, što će prouzrokovati mnogo brži razvoj događaja. Tačno se isplatilo mučenje kojem smo bili izloženi u prethodne 3 knjige. Oluja na obzorju je sljedeća knjiga i ujedno prva koju je napisao Brandon Sanderson. Nju sam ocijenio sa 5 zvjezdica. Brandon Sanderson odradio odličan posao kada je riječ o nastavku ovoga serijala. Ostao je vjeran načinu pisanja Roberta Jordana, te se u tom pogledu gotovo i ne primijeti razlika. S ovom knjigom počinje dramatična završnica ove priče. Pretposljednja knjiga je Tornjevi ponoći i nju sam ocijenio sa 4 zvjezdice. Ova knjiga donosi velike promjene u priču. Svijet se polako, ali sigurno mijenja, a sa njim i svi likovi koje smo do sada pratili. Svi postaju svjesni da se bliže prelomnom momentu koji će označiti kraj jednog doba i svi prihvataju svoje uloge. Posljednja knjiga i finale serijala je Sjećanje na svjetlost. Sve za što nas je pripremao Robert Jordan dobijamo u ovoj veličanstvenoj i fantastičnoj završnici, a Brandon Sanderson je odradio odličan posao. Knjigu sam ocijenio sa 5 zvjezdica i smatram da je pružila upravo ono što se očekuje od završnice jednog serijala epske fantastike.
To bi bilo sve za ovaj video. Hvala na pažnji i želim vam ugodan dan.